obilježavamo sjećanje na 12.000 nevino stradalih žrtava logora u Doboju. Treba reći prvog logora u civilizovanoj Europi koji je naravno napravljen za da se zatoče Srbi i da se ubijaju Srbi. Neću reći ništa novo, reći ću ono što predsjednik Dodik veoma često govori. Nema za srpski narod slobode, a nema za srpski narod ni života osim u svojoj državi. Zato je jako bitno da čuvamo našu Republiku Srpsku. Isto tako moramo reći da je očigledno da je od turske okupacije pa preko austrougarske okupacije pa preko Prvog svjetskog rata, Drugog svjetskog rata, odbrambeno-otadžbinskog rata, raspada Jugoslavije, da su uvijek svi kidisali na to da ubiju Srbe i da Srbi nestanu sa ovih prostora. Jedini period i kada smo živjeli u slobodi jeste kada smo živjeli u svojim državama. Vidimo da taj posao još uvijek smatraju da nisu završili i da vidimo evo šta danas rade na Kosovu i Metohiji. Vidimo na koji način ponovo kidišu na naš narod i na prava našeg naroda, ali vidimo i dalje šta rade i nama u Republici Srpskoj i kako iz dana u dan imaju samo jedan jedini cilj da Republike Srpske i srpskog naroda bude manje. Zato je bitno da budemo jedinstveni, da sjećajući se svih naših žrtava koje su pale za slobodu, borimo se za svoju Republiku Srpsku, borimo se za slobodan život svih građana Republike Srpske bez obzira kako se zvali, bez obzira kojem se Bogu molili i borimo se za to da svi u Republici Srpskoj živimo iz dana u dana bolje, slobodnije i sigurnije.